želi biti hrvatski predsjednik. Poznate predsjednika. Sad malo vaše to, jel zagrne? Sad će to pasa čuva tam kad uđe. Poštovanje. I gospođu da pozdravim. Ajde kaj, to. A ne pa previše sad. Ne, neće. Pomalo. Po deci. Nazdravite se. A ja sam mu rekla. Ko nije dobio zolter, a da je sliku. A na vina kao vijeli golubi, ako smo se voljeli. Sida. Ja tu imam, sad nema lopti. Majtiću, ajde ti na vino, ajde vinar. To je motivirati. Poštovanje, dečki. Dajte kavu svi. Hvala gospodine. I to predsjednik. To je predsjednički. Predsjednički, da. Evo. Jedine oni juče. Evo ga, ajde. Živio. Znate, živio. Živio. Dobro je ovo.